Još jednom dobar dan svima, dobrodošli na konferenciju za medije stranke Fokus. Sa mnom je danas i naš saborski zastupnik, gospodin Damir Bajs. Tema je dakle reforma javne uprave, reforma sustava plaća. Vidjeli smo jučer da je vlada objavila nekakve konkretne informacije, između ostalog jedna informacija koja nam je zapela za oko je da je u zadnjih 8 godina osnovica rasla za 40%. Ono što nisu tamo istaknuli da je u tih istih 8 godina inflacija rasla za 30%. Dakle, realan rast osnovice je u 8 godina bio samo 10%. Dakle, to bi bila nekakva povišica u jednoj godini, ali u 8 godina to je zapravo sramotno malo s obzirom na to da se državni proračun u tom periodu više nego udvostručio. Međutim, sada dolaze izbori i sada ipak treba malo potrošiti da se kupe glasovi i sada se ide još u dodatne povišice i to se radi kroz usklađivanje koeficijenata. Ono što je objavljeno je također da će prosječni tu rast neto plaće biti 13,5%. Međutim, znamo da kada govorimo o plaćama, da često pogotovo sindikati vole spomenuti i onu medijalnu plaću, pa bi tako bilo zanimljivo vidjeti koliki će biti i medijalni rast plaća sada, dakle, prema ovim izmjenama koeficijenata. Jer ako imamo prosječni rast 13,5%, ako imamo neki dio plaća koji će rasti za 40%, onda je logično zapretpostaviti da će biti zapravo više onih koji će završiti sa rastom manjim od 13,5%, pa možda i manjim i od 10%, jer da bi se to uprosječilo na tih 13,5%. Dakle, tu će sigurno biti mnogo nezadovoljnih, jer zapravo ovdje se sa statističkim podacima, to je zbiranjem onih koji idu vladi u prilog, maskira stvarno stanje i prava situacija. Na kraju dana to se vidi iz svakodnevnih izjava sindikata. Međutim, na kraju najbitnije je ono što zapravo vladajući uvijek rade, a to je da se sad opet ide sa plaćom zapravo samo prema nekom radnom mjestu, dovoljno je da se neko pojavi na poslu, a uopće se opet ne gledaju rezultati rada. Dakle, dokle god se reformama ne krene u smjeru da postoji transparentan sustav mjerenja rezultata rada, dakle ono što netko napravi, te zadovoljstvo korisnika te usluge i da se prema tome vrednuje zaposlene u javnom sektoru i u smislu povišica i u smislu nagrada i u smislu napredovanja, mi zapravo nećemo imati značajan iskorak kvalitete usluge javnog sektora. Pa vratit ću se na ono na početak gdje smo vidjeli da realne plaće zapravo rastu malo. Glavna poruka je ta da realne plaće u javnom sektoru rastu malo, upravo zato jer rast plaća dobivaju jednako oni koji to zaslužuju kao i oni koji to ne zaslužuju. Kada stvarno uvedemo sustav mjerenja rezultata rada u javni sektor i kvalitete tog rada, onda će oni koji stvarno zaslužuju povišice dobivati i veće povišice jer će biti više novca za njih, jer oni koji ne rade dobro ili uopće ne rade, oni zapravo neće biti nagrađivani, nego će biti sankcionirani. Hvala. Sada nastavlja gospodin Bajs. Najveća reforma ove vlade, to je reforma plaća u javnom sektoru i ujedno je najbrža reforma. Tek u 2 mjeseca napravljeni su svi koeficijenti, svi pravilnici, sve ono što je potrebno da bi prije super izborne godine bili isplaćene veće plaće. Međutim, naravno, u toj žurbi gdje u mnoge druge države su provele i godine da bi to napravile, možda su ispravljene neke nepravde, ali nove su učinjene. To se vidi i po broju koeficijenta i radnih mjesta koje je gotovo upola manje. To znači da onaj fini balans se ne može napraviti. I premijer je prije koji dan rekao da oni koji razmišljaju o štrajku mogu biti i politički motivirani. Međutim, to ne može biti tako, jer postoji i obveza sindikata da brine o svom članstvu. A izgleda da članovi ovom izašnom ponudom nisu onako oduševljeni kao što je premijer mislio. Ishodno tome, uz štrajk u pravosuđu, štrajk sudaca i štrajk državnih odvjetnika,
moguće su i neke druge sindikalne mjere. A da su se koeficijenti mijenjali ad hoc, a ne sustavno, pokazuje činjenica da sindikati koje sam spomenuo su izrijekom rekli da koeficijenti koji su im prikazani primjerice prije još 3-4 dana i koeficijenti koji smo vidjeli jučer su bitno različiti. To znači da u tom dijelu država i vlada je htjela nešto hitno riješiti. Međutim, u tom hitnom rješavanju koeficijenta u 3 dana očito su napravljene velike propusti i greške. Ishodno tome, ne treba isključiti ono što je najvažnije, a to je zapravo da ona pravednost zbog čega i ljudi u javnoj službi radili neće biti postignuta i da će biti više problema nego koristi radi činjenice da ljudi nisu, nije im bitno samo jedna njihova plaća, nego odnosi unutar društva, a to je ovog puta u jednom dijelu sigurno promašeno. Zahvaljujem se, pa ako ima pitanja, stojimo na raspolaganju. Rekli ste da ima nezadovoljnih uredbama, odnosno prijedlogom novih koeficijenata. Mislite li da to može rezultirati nekim valom štrajkova? Vidimo da je sektor zdravstva nezadovoljan, učitelji su nezadovoljni. Hoće li se vlada suočiti nešto tako? Pa, dakle, ako će stvarno sindikati braniti interese svojih članova, zaočekivati je da će se to dogoditi. Vidjeli smo u vladinoj prezentaciji da su napisali da otprilike 1% zaposlenih zapravo neće imati nikakvu promjenu plaće, a sa druge strane imate neke koji imaju izuzetno velik rast plaće. Dakle, tu će sigurno biti nezadovoljnih, posebno zbog toga jer, ponavljam, ne uzima se u obzir ishodi rada, dakle koliko netko stvarno odradi. Jel? Dakle, sigurno ima onih, mnogo onih u sustavu koji će se osjećati nezadovoljni jer znaju da rade puno, a njih će možda u ovom trenutku povišice zaobić, dok će netko drugi samo zato jer je na nekom radnom mjestu kojem se sad dižu koeficijenti dobiti značajne povišice, a možda zapravo ne radi niti upola kao njegov kolega. Dakle, tu će unutar sustava biti sigurno velikog razdora i mnogo nezadovoljnih. I ako će sindikati braniti stvarno interes onih članova koji najviše doprinose, sigurno je zaočekivati, dakle, ukoliko vlada nešto dramatično ne promijeni, zaočekivati je pojačan val nezadovoljstva, pa moguće i nastavak štrajkova i širenje štrajkova. Čuli smo jučer i vladin prijedlog koji će biti upućen, odnosno već jest upućen u Sabor, a to je da je izabrani kandidat od strane vladina povjerenstva za glavnog državnog odvjetnika Ivan Turudić. Jeste li vi to očekivali i evo što mislite? Pa mislim, od početka tog procesa smo zapravo govorili da je on najizgledniji kandidat, nažalost, jer je bilo jasno da je on zapravo, kako je sam rekao, obilježen HDZ-om i to je zapravo jedan stvarno ono pravi poraz demokracije u Hrvatskoj, pravi poraz vladavine prava. Jednostavno, mi si kao zemlja, ako imalo držimo do neke kontrole između različitih grana vlasti, institucija i ostalo, stvarno ne bi smjeli dozvoliti da takve zapravo pojedince koji imaju takav put toliko vezan za vladajuću stranku da dolaze na jednu takvu bitnu poziciju. Ali to kod HDZ-a nije ništa novo, dakle oni jednostavno pokušavaju iskontrolirati svaku instituciju, svaku poru društva i dakle ovo je samo nastavak takvog njihovog ponašanja, a možda do sada i najjači zapravo nasrtaj na demokraciju u Hrvatskoj. Obilježavamo Međunarodni dan sjećanja našeg holokausta. Ovim današnjim globalnim okolnostima, koliko je po vašem mišljenju važno naglašavati i ponavljati? Pa, postaje sve važnije i važnije. Vidimo, dakle, da zbivanja u svijetu, dakle, idu, nažalost, u nešto lošem smjeru nego prijašnjih godina. Vidimo opet mnoge antisemitske ispade diljem svijeta i, nažalost, izgleda kao da je sve više ljudi zaboravilo na tragedije koje su se događale u prošlom stoljeću i sigurno je, dakle, ovakve dane potrebno iskoristiti da se ljudi podsjete zašto su ljudi u tim ratovima ginuli, da se upravo takve stvari prekinu, da se ne događaju u budućnosti. Tada je sloboda i ravnopravnost ljudi izborena i sada se toga moramo opet sjetiti i ne dozvoliti da nam se povijest ponovi.